kraju svake sedmice daje jednu zbirnu tabelu svih sa podacima zaraženih učenika, nastavnika, brojem učenika i nastavnika na nastavnog osoblja koji su u izolaciji. Mogu reći da je stabilna epidemiološka situacija, imamo jedan blagi pad broja zaraženih učenika i nastavnika, što je opet, vjerujem, posljedica da se u školama pridržavaju svih ranije zadanih uputa od strane kantonalnog i federalnog kriznog štaba. Naglasit ću to i ovdje, kao što sam i uvijek naglašavao, uvijek ima izuzetaka, naravno, veliki broj škola na području Tuzlanskog kantona, ali škole, učenici, nastavne, nenastavne osobe su i dalje, kao što su uvijek i bili primjeri,